Došli u naš novi video. Danas govorimo o Svetom Valentinu. Sveti Valentin rođen je oko 175. godine u Terniju, a umro je u Rimu 269. godine. Mučenik i svećenik iz 3. stoljeća. Njegov se blagdan od davnina slavi 14. veljače, a poznat je i kao Dan zaljubljenih Valentinovom. Sveti Valentin je bio prvi biskup grada Terni u Umbriji, 100 km od Rima. Za vrijeme pape Viktora I. zaredio ga je za biskupa drugi znameniti umbrijski biskup i svetac Sveti Felicijan. Pokopan je na groblju izvan zidina Ternija, te je nad njegovim grobom podignuta u doba pape Julija I. u 4. stoljeću crkva, da bi početkom 17. stoljeća bila sazidana katedrala u Ternijskoj katedrali se i danas čuva svećevo tijelo. Najkasnije u 15. stoljeću je ovaj svetac povezan s blagdanom zaljubljenih, što se održalo do danas. Spomendan se u katoličkoj crkvi slavi 14. veljače kao neobavezan spomendan. Na isti dan obilježavaju ga Anglikanci kao i luteranske crkve, pri čemu valja napomenuti da je na njemačko govorno područje asocijaciju tog crkvenog spomendana s danom zaljubljenih doputovala nakon Drugog svjetskog rata s američkom vojskom, koja je 1940. godina organizirala i balove za Valentinovo. Postoji također i nesigurna predaja o Svetom Valentinu koji da je bio svećenik, ne biskup, u Rimu, te da je pogubljen 269. godine odsjecanjem glave u doba kad je rimskim carstvom vladao car Klaudije. S obzirom na to da se za tog sveca također spominje da je bio sahranjen na groblju uz Via Flaminia, to jest onoj cesti koja iz Rima kreće prema Umbriji i uz koju je podignut Terni, nije isključivo da je riječ o jednoj te istoj osobi. Štovanje. Sve do 1969. godine Dan Svetog Valentina slavio se 14. veljače kao spomen. Dan je zatim bio izbrisan iz katoličkog kalendara, te je postao tek neobavezni spomendan. Zbog želja za smanjenjem broja spomena svetaca o kojima nema dovoljno točnih povijesnih podataka. Razlog nedostatku povijesnih podataka jesu i Dioklecijanovi progoni, u kojima je spaljeno mnoštvo kršćanskih zapisa i izvještaja o mučeništvima, ali i svakodnevnom životu prvih kršćana. U Hrvatskoj postoji crkva i župa Svetog Valentina u Batini, Baranja, i Podgoraču. Kod Našica je Sveti Valentin zaštitni župe. U Kanfanaru postoji crkvica Svetog Valentina, a u nizu drugih crkava postoje slike i oltari Svetog Valentina. Valentinovom. Običaj da se Valentin smatra svecem i zaštitnikom zaljubljenih dolazi i od dana njegova slavlja. Naime, nekada se životni ritam uvelike ravnao prema crkvenim blagdanima. Crkva je od vjernika tražila da vjenčanja ne slave u vrijeme velikih blagdana, na Božić i na Uskrs, jer su oni bili zasebna
slavlja cijele zajednice, a napose je tražila da se ne priređuju bučne svadbe u liturgijski posebnim vremenima Adventa i Korizme, već izvan takvih razdoblja, a datum 14. veljače pada poslije Božićnih blagdana i neposredno prije Korizme. Sveti Valentin se slavi već u ranom srednjem vijeku, osobito u Engleskoj, a poslije u cijelom svijetu. U Hrvatskoj su ga posebno štovali vjernici u sjeverozapadnim krajevima. Običaj biranja odabranice na Valentinovo najprije se proširio u Engleskoj i Škotskoj. Poznato je da su u 16. stoljeću mladići ostavljali ljubavne poruke i čestitke na pragu svoje odabranice. Čestitke su bile pažljivo izrađene, obrubljene čipkom ili ukrasnom vrpcom, i to su vjerojatno bile prve čestitke i razglednice ikada poslane. Kršćanstvo uklapa običaje iz raznih naroda i društava u novi kršćanski život tih naroda, pa tako dolazimo do pretpostavke kako je običaj slavlja Valentinova kao dana zaljubljenih, kada se izmjenjuju pisma i ljubavne poruke, zapravo poveznica simpatičnih poganskih običaja i moguće Valentinove angažiranosti oko mladih parova. U stari Grka je od sredine siječnja do sredine veljače bio mjesec Gamalion, u kojem se obilježavala svetost braka Here i Zeusa. U antičkom Rimu 14. veljače slavila se Božica Juno, zaštitnica braka, a 15. veljače bio je dan kad se slavio Lupercus, bog plodnosti, povodom čijeg slavlja se ljudi izmjenjivali pisma i poruke. Evo, dragi moji, to je bilo ukratko o Svetom Valentinu to. Vidimo se u sljedećem videu.